Poštovani gledatelji, dobro vam dan i dobrodošli u još jednu svakodnevicu. U prvom dijelu emisije govorit ćemo o bolesti očne pozadine. A više o tome reći će nam moj prvi današnji gost, docent Ratimir Lazić iz klinike Svjetlost. Dobro vam dan i dobro mi došli. Hvala na pozivu. Prije našeg razgovora pogledat ćemo jedan prilog koji je snimljen u Svjetlosti. Naše gledatelje uvedemo u temu. Pa pogledajmo. Iznenadni bljeskovi pred očima, nagli pad vida, iskrivljena slika, pojava mrlja u središtu vidnog polja ili smetnje vida koje se manifestiraju kao leteće mušice ili strukture poput paučine, simptomi su problema s očnom pozadinom, takozvanom mrežnicom ili retinom. U ovim slučajevima važno je bez odgađanja otići na detaljan oftalmološki pregled pozadine oka. Mrežnica ili retina je fotoosjetljiva unutrašnja očna ovojnica. Ona je funkcionalno najvažniji dio oka, na čijem se stražnjem dijelu nalaze fotoreceptori koji primaju svjetlosne podražaje i pretvaraju ih u električne impulse koje se prenose vidnim živcem i u mozgu stvaraju sliku koju vidimo. Na mrežnici se nalazi i centar vida, takozvana makula ili žuta pjega. U klinici Svjetlost, najmodernijoj oftalmološkoj klinici u regiji, preglede očne pozadine obavlja posebno educiran tim specijalista odsjeka za retinu. Briga o zdravlju očne pozadine preporuča se kod dijabetesa, koji je vodeći uzročnik sljepoće i lošeg vida. Najčešća posljedica dijabetesa na oku je dijabetička retinopatija, to jest otjecanje žute pjege ili pak začepljenje i pucanje krvnih žilica mrežnice. Liječi se laserskom fotokoagulacijom te primjenom injekcija iz grupe anti-VGF lijekova. Ova intraokularna terapija primjenjuje se i u liječenju druge progresivne bolesti mrežnice, blažne degeneracije žute pjege. Operateri odsjeka za retinu obavljaju i vitrektomije, najsloženije dubinske operacije na pozadini oka za stanja poput odvajanja retine, dijabetesnog oštećenja, ruptura retine ili bolesti žute pjege. Takve se operacije provode u lokalnoj anesteziji, bez šavova, uz kraći postoperativni oporavak i povratak svakodnevnim obvezama u razdoblju od 1 do 4 tjedna nakon zahvata. Imamo 2 vitroretinalna kirurga, zatim 2 specijalista za medicinsku retinu te 2 specijalizirana medicinska tehničara. Imamo najmoderniju opremu za dijagnostiku starosne bolesti žute pjege koja obuhvaća, odnosno od koje pati veliki broj stanovništva, zatim najmoderniju dijagnostiku, najmoderniji OCT i laser za liječenje bolesnika od dijabetesa koji imaju oštećene oči od dijabetesa. Isto tako imamo i jako dobru operativnu skrb, znači radimo vitrektomije u lokalnoj anesteziji, znači možemo organizirati operacije u 24 sata i pacijent odmah ide kući nakon operacije. Prema tome opremljeni smo vrhunski i cijelu skrb o bolesti retine možemo zaokružiti na našem odsjeku. I kada je riječ o lijekovima, u klinici Svjetlost primjenjuju se svi u svijetu dostupni lijekovi za liječenje vlažne degeneracije žute pjege. To su lijekovi zadnje generacije od Avastina koji se primjenjuju u svijetu, a i kod nas već dugi niz godina. Imamo također i Ailiju, Fovistu i mnoge druge lijekove, tako da mi zapravo učestvujemo i u jednoj najnovijoj studiji koja je svjetska za primjenu Foviste i to je lijek posljednje generacije koji će se primjenjivati u klinici Svjetlost. Pacijenti koji dolaze na primjenu intravitalnih injekcija u kliniku Svjetlost nakon 15 minuta već mogu ići kući. Radi se pod lokalnom anestezijom i ne boli. Klinika Svjetlost prva u Hrvatskoj koristi Topcon Pascal laser, najmoderniji laser u generaciji lasera za liječenje različitih bolesti očne pozadine, kao što su dijabetes, vaskularne bolesti oka i liječenje pukotina mrežnice. Ova nova generacija lasera ima prednost u odnosu na konvencionalne lasere zato što radi puno brže u odnosu na stariju generaciju. Dakle, mi smo u mogućnosti da u istom vremenskom roku, primjerice u 1 sekundi, isporučimo čak i do 20 puta više laserskih pečata na očnu pozadinu u odnosu na konvencionalne lasere.
time sami tretman traje puno kraće, čak i do 20 puta u odnosu na konvencionalne lasere. Osjećaj boli je puno, puno manji, praktički zanemariv u odnosu na dosadašnje lasere, što je za pacijenta vrlo bitno s obzirom da su dosadašnji laseri u pravilu predstavljali problem jer je dosta velik broj pacijenata se žalio na osjećaj boli. Laser funkcionira po principu da isporučuje toplinsku energiju koja se zatim prenosi na očnu pozadinu i time se u biti denaturiraju proteini, odnosno bjelančevine na očnoj pozadini, čime se u biti, mogli bismo reći, pali očna pozadina, što je potrebno u liječenju različitih bolesti kao što je recimo dijabetes, odnosno dijabetička retinopatija. A klinika Svjetlost prva u Hrvatskoj ima i najnoviju generaciju OCT uređaja, koji je donio veliki pomak u otkrivanju oboljenja žute pjege. Njime se vidi detaljan presjek žute pjege, visoke rezolucije i za razliku od drugih ima i veću dubinu snimanja. Ovo je najnovija generacija OCT uređaja, Swept OCT. I još jedna velika prednost tog aparata, što nam je zapravo jako korisno, da može dosta dobro snimiti čak i u slučajevima kad je prisutna mrena i čak i u slučajevima kad je prisutno nekako krvarenje u oku. Dakle, u tim slučajevima mi stvarno nemamo nikakvu informaciju kakva je žuta pjega, a to nam je bitno ako planiramo nekakvu operaciju, jer o stanju žute pjege ovisi na kraju kako će čovjek vidjeti. Na ovaj način mi možemo proći kroz tu mrenu nekako i zaključiti da bi nakon operacije mrene, ako ona gusta pa ne možemo baš vidjeti, kako bi mogao biti dobro. Ne? Znači, omogućava puno detaljniji prikaz žute pjege nego što smo to do sad imali. Na vrijeme vodite brigu o zdravlju svojih očiju, obavljajte oftalmološke preglede barem jednom godišnje. Pravovremenom dijagnozom čuvamo vid, a u tome će vam pomoći retinolozi najveće oftalmološke klinike u regiji. Puno toga smo vidjeli u prilogu. Nadam se da su naši gledatelji dobili neke odgovore koji su ih zanimali. No kako dijabetes zapravo utječe na pozadinu oka? Evo, mi smo odabrali da počnemo pričati o šećernoj bolesti, odnosno dijabetesu, zato što u današnje vrijeme, znači nezdravog načina života, stresa, sve više i više ljudi oboljeva od tipa 2 dijabetesa, znači to je onaj takozvani starosni dijabetes. Danas ga već viđamo u ljudi koji su recimo 35 do 40 godina života. I problem je u tome što dijabetes je bolest koja oštećuje male krvne žilice. Tako da ljudi onda mogu imati problema sa bubrezima, znači javljaju se problemi sa živcima, problemi sa cirkulacijom u prstima i nogama. Naravno, organ koji je pun malih krvnih žilica je oko. I onda upravo oštećenjem tih krvnih žilica u oku, znači dolazi do pucanja krvnih žilica i do začepljenja krvnih žilica i jednostavno do nepovratnog oštećenja vida. Zato je jako važno utvrditi postoji li komplikacija šećerne bolesti na oku. Kako se uopće liječi oštećenje oka od dijabetesa? Problem je u tome što ljudi zapravo uopće ne znaju da imaju oštećenje. Znači, oni idu na pregled, recimo oftalmologu ili na pregled vida i samo im se pregledava, znači, dioptrija, odnosno čitanje. A pregled bi trebao obavezno, pogotovo kod čovjeka koji ima šećernu bolest, obuhvaćati pregled sa širenjem zjenica. Znači, treba proširiti zjenicu i unutra pogledati kako je stanje. I ukoliko postoje oštećenja od dijabetesa, onda postoje različiti načini liječenja. Nekada se to liječilo na način da su se te očne kapilarice varile laserom, to je znači laserska fotokoagulacija i danas je isto to jedan od glavnih načina liječenja, ali danas najmoderniji način liječenja je zapravo liječenje lijekovima. To su injekcije koje se daju direktno u oko, one su bezbolne, daju se jednom mjesečno i one mogu očistiti krvarenje, odnosno
da kažem, odštopati te kapilarice i prije nego što se djeluje laserom. Tako da mi zapravo tim injekcijama koje ne ostavljaju nikakvu štetu oko dovedemo u bolje stanje i onda ga konzerviramo sa tom laserskom fotokoagulacijom, odnosno znači tim varenjem krvnih žilica. Znači tako vi radite u svjetlosti? Tako radimo u svjetlosti. Dakle, mnogi ljudi još dan danas prvo počinju liječiti laserom, što je u redu, ali laser koliko god je on koristan, on također radi i određeno oštećenje sam po sebi. Znači, dolazi i do kolateralne štete. Znači, ošteti se i zdravo i bolesno tkivo. Mi u svjetlosti pokušavamo, i to smo zapravo pioniri u tome, znači, dovesti oko u što bolje stanje tim injekcijama i onda minimalno laserom oko konzervirati da ono bude u što boljem stanju za čitav život. Na početku ste spomenuli da se običnim pregledom dioptrije ne vidi bolest unutra, jel? Pa da, to je najveći problem jer ljudi misle kao ja dobro vidim i onda se jave liječniku tek kad počinju slabije vidjeti. A dok ljudi počnu slabije vidjeti zbog oštećenja od šećera, znači da se već dosta oštećenja u oku nakupilo. Dakle, to je ono kao brana se puni vodom i onda kad se prolije već je veliko oštećenje nastalo. Dakle, bolje spriječiti ili rano liječiti nego liječiti kad već postoje oštećenja da ih sam čovjek može A što je ablacija retine? Ablacija retine je jedno teško i hitno stanje koje može biti i posljedica dijabetesa. Dakle, dijabetes može napraviti ablaciju retinu. Zapravo, što je to? To je odljepljenje očne pozadine. Znači, mi unutra u našem oku imamo očnu pozadinu, mrežnicu ili retinu. Mlađi gledatelji znaju da se kad se kaže retina zaslon, da je to odličan zaslon jer ima super sliku. Dakle, retina je filmsko platno na kojem se projeciraju slike iz vanjskog svijeta. E sad, ta retina oblaže iznutra oko. Ablacija retine je jednostavno odljepljenje te mrežnice, odnosno tog filmskog platna, kao kad se tapete počnu, recimo, odljepljivati sa zida. Što onda? E, to je hitno stanje. Ukoliko se to ne operira, a jedini način je operacija, tada ta retina propada. Jer ona se hrani dok je zalijepljena za svoju očnu pozadinu. Ukoliko se ona ne zalijepi u roku od nekoliko dana, a najbolje u roku od 24 sata, onda broj piksla koji čovjek kasnije može vidjeti nepovratno propada. Prema tome, ako se to ne napravi na vrijeme, može ostati bez vida. Treba se napraviti u roku od 24 sata. Znači, ništa nije bezopasno što je vezano uz vid u trenutku ako počnemo manje vidjeti. Apsolutno, jer čovjek ne može znati zbog čega manje vidi. Znači, treba se javiti odmah, a ove ablacije retine pogotovo počinju sa tim bljeskovima, mušicama ili crnim zavjesama. Dakle, jedna vrlo, a nema nikakvih bolova. Dakle, vrlo jedno nezgodno stanje i treba ga operirati što prije. Čuli smo u prilogu žute pjege. Što je to? Koje probleme rade? Žuta pjega je zapravo upravo dio te retine. Znači, to filmsko platno na koje se projeciraju slike ima u sebi baš žutu pjegu. E, to je ono mjesto gdje se projeciraju baš najsitniji detalji. Znači, sa tom žutom pjegom mi čitamo. Prema tome, svaka bolest žute pjege, dakle ablacija retine, će odljepiti cijelo filmsko platno pa će odmah odljepiti i tu žutu pjegu. Ali recimo kod starijih ljudi dolazi do takozvane bolesti, starosne bolesti žute pjege ili degeneracije žute pjege ili degeneracije makule, ima puno naziva. Dakle, to je stanje u kojem stariji ljudi, znači, počinju imati problema sa čitanjem i sa prepoznavanjem lica i detalja, a da imaju dobru dioptriju i da imaju, recimo, da nemaju mrenu. Dakle, to je jedna bolest koja nema veze niti sa dioptrijom, niti sa mrenom, nego jednostavno taj centar vida, ta žuta pjega počinje propadati, degenerirati, znači kao što se, recimo, troši hrskavica na koljenima, u kukovima, na kralježnici, tako ta žuta pjega jednostavno počinje slabije funkcionirati i to stanje se također može liječiti opet tim injekcijama koje se daju u oko. Znači, do prije recimo 10 godina se to uopće nije moglo liječiti. I onda prije 10 godina se krenulo sa liječenjem injekcijama u oko jer dolazi do krvarenja u tu žutu pjegu. I te injekcije koje se daju jednom mjesečno se postižu da se to krvarenje zaustavi. E sad, mi smo u svjetlosti počeli liječiti
na taj moderan način te bolesti žute pjege prije 10 godina kad su počeli i Amerikanci. I sad recimo u današnje vrijeme imamo sve najmodernije lijekove i čak sudjelujemo u najnovijim istraživanjima jednog američkog lijeka koji će biti sljedeći novi lijek, što nam je veliko priznanje, jer da bi se opće kvalificirali za istraživanje, došli su Amerikanci i provjerili prvo koliko smo mi educirani, koliko imamo iskustva i kakva nam je oprema. I prošli smo. Koliko je važna dijagnostička oprema u takvim operativnim zahvatima? Pa evo, užasno je važna, baš zato jer te sve bolesti se to bolje liječe i to je bolji rezultat što se ranije otkriju. A kako su to sve jako, jako sitni dijelovi tijela, znači organa veliki oko 1 mm, što preciznija dijagnostička oprema, to ranija dijagnoza. Što ranija dijagnoza, to bolje liječenje. Evo, tako smo prikazali u našem prilogu taj OCT uređaj. To je taj uređaj koji skenira tu žutu pjegu. Imamo sad najmoderniji uređaj koji ono radi 100.000 rezova slika presjeka u sekundi. Dakle, to je stvarno najmoderniji uređaj. Čak neke slike koje smo slali u Ameriku nisu mogli otvoriti jer taj uređaj koji imamo je jako moderan. Dakle, jako važno. Evo i za sam kraj vašeg gostovanja da kažete našim gledateljima gdje se mogu javiti ako imaju problema sa vidom ili žele doći samo na kontrolu. Pa znači, pogotovo ljudi koji imaju ablaciju retine, mi u svjetlosti možemo organizirati operaciju u roku od 24 sata, za razliku recimo od drugih mjesta. Prema tome mogu se javiti znači, na odsjek za retinu u našu kliniku svjetlost na prvom katu. Dakle, bilo da je blagdan, bilo da je neradni dan, ako imaju ablaciju ili neki takav problem, mi smo sposobni osigurati tim koji se može u roku od 24 sata skupiti da to operiramo na vrijeme, da, jer svako čekanje je jako loše za konačni ishod. Hvala vam puno što sam došli u emisiju. Nadam se da su naši gledatelji pratili i ako će imati neki problema da će vam se javiti. Hvala lijepo na pozivu i dobrodošli. Poštovani gledatelji, vraćamo se nakon kratkog bloka reklama.